častite, poštene, lijepe žene, savršene majke, koja mi je oduzeta, koja je ubijena na jedan jako, jako monstruozan, svirep i brutalan način od strane policajca MUP-a TK, od strane države, od strane sistema, od strane državnog pištolja iz kojeg je u nju ispaljeno i u nju je pogodilo 16 metaka. Da li ste vi svjesni toga da je moja majka nedužno ubijena?